Dakle, pa naravno da neće, pa to je, mislim, kak da kažem, pa mislim, mene njihova lakoća laganja uvijek zbilja uznemiri i to ste i znali vidjeti koliko me to znalo uznemiriti u Saboru, ali sad nekako ih stavljam kao irelevantne. Zašto ih stavljam kao irelevantne? Neće oni to promijeniti, neće oni promijeniti Lex AP, mi ćemo promijeniti Lex AP kada sklopimo većinu i mi ćemo provesti standarde zaštite novinara, uključujući i sve aspekte nedavno isto tako usvojene direktive o SLAPP tužbama i isto tako riješiti pitanje političke kontrole nad HRT-om, koji je bio jedan od najvećih tužitelja novinara i podnositelja tužbi. Dakle, to su neki prioriteti koji se u medijskoj politici moraju razriješiti.